Mlijeko Produkt iz Kozarske Dubice u 2015. godini otkupio je i preradio 60 miliona litara mlijeka. Farma Arif Agić iz Prijedora isporučila je Mlijeko Produkt u 2015. godini 1.207.000 litara mlijeka. Ono što bi ja imao želju kao proizvođač da mi imamo još poneku ovako savremenu farmu ili da sve farme na području Republike Srpske i Bosne i Hercegovine trebaju biti savremene, moramo jednostavno biti spremni za budućnost. Farma Škundrić iz Prijedora isporučila je 1.025.000 litara mlijeka Mlijeko Produktu. Od samog početka se radi sa Mlijeko Produktom jako korektna i dobra. Nemamo nikakvih primjedbi sad za sad. Vlada Republike Srpske podržava poljoprivrednu proizvodnju. Ove godine u budžetu za te namjene predviđeno je 130 miliona maraka. Stav je i cilj agrarne politike Vlade Republike Srpske da se još snažnije podržava ukupna animalna proizvodnja, dakle stočarska proizvodnja. Mlijeko Produkt je najveća industrija za preradu mlijeka u Bosni i Hercegovini. U nama je iskreno zadovoljstvo i čast da u našem sistemu imamo ovako velike farmere, proizvođače i ovo je samo još jedan od dokaza da u Republici Srpskoj postoji potencijal i u Bosni i Hercegovini naravno za razvoj ovog sektora. Najuspješnijim proizvođačima, ali i institucijama Srpske koje podržavaju ovu proizvodnju uručena su priznanja.